Lijep pozdrav i dobrodošli u još jedan džir. Moj današnji gost je gradonačelnik grada Poreča, Loris Peršurić. Loris, pozdrav. Dobar dan i dobrodošli. Još bolje te našao, jesmo dobro? Odlično, odlično. Puno toga se radi, puno toga se nam pripremio. Jesam. A prije nego što krenemo u još jedan džir, da se zahvalimo našem generalnom pokrovitelju tvrtki OTK i našem medijskom partneru regionalexpress.hr. Pa krenimo u još jedan Giro puta po gradu Poreču. Loris, ono što će definitivno promijeniti jako puno toga u Poreču što se tiče ovog nekakvog centra, to je ova ovdje obnova koja se radi u nekoliko faza. Tako je. Znači, govorili smo o onoj temeljnoj infrastrukturi, prometnoj, hotelskoj i tako dalje. To smo sve napravili svih ovih godina i sad je došlo upravo da uljepšamo ovu starogradsku jezgru, jer jednostavno glavni motiv dolaska mnogobrojnih turista u naš grad je ipak starogradska jezgra, ta bogata povijest, pa i naša riva. I ja mogu reći, evo, i kao Porečanin, kao gradonačelnik, da riva zaista ne priliči našem gradu. Evo, u zadnjih godinu dana sigurno intenzivirali smo aktivnosti sve na projektiranju kompletne rive. Kompletna riva je podijeljena u tri glavne faze, pa svaka faza još u četiri podfaza. Evo, ta jedna faza, namjera nam je upravo ove godine krenuti sa rekonstrukcijom nakon dobivanja građevinske dozvole. Za sad projekt je gotov, svi posebni uvjeti su dobiveni, ali kako je to sam projekt, se nalazi u starogradskoj jezgri, iziskuje još više suglasnosti raznih potvrdnih glavnih projekata, pa između ostalog i konzervatora. Ako dobijemo i kad dobijemo sve potrebne uvjete, dozvolu, novac smo osigurali, dakle da na jesen, dakle tamo 10. 11. mjesec ove godine, počinjemo sa rekonstrukcijom dijela rive upravo od gradske kavane do carinskog gata, a to je, ajmo reći, najširiji dio cijele naše rive. Naravno, tu nije samo uređenje partera, rasvjete i svega, nego naravno, i samog ulaska u grad, rješavanje dostave u gradu i sve ono što je potrebno. Jednostavno, želimo ljude opet dovest na rivu. Iza mene je Laguna Park. Loris, hotel je završen prošle godine, a ove godine će biti završen još jedan hotel i to sa 5 zvijezdica. Tako je, upravo tako. Znači, zadnjih godina stvarno naše velike turističke tvrtke uređuju sve svoje hotele, dakle podižu zvijezdice. Mi želimo biti kao destinacija za barem 4 zvijezdice, a naravno s vremenom i za 5 zvijezdica. I upravo u tom smjeru svi naši hotelijeri dižu sam standard svih svojih hotela, a znamo da ih u Poreču imamo 36 hotela. Osim toga, osim velikih hotelskih poduzeća, ono što mene veseli posebno je da i privatni iznajmljivači iz godine u godinu dižu prije svega i kapacitete, ali i kvalitetu svog smještaja i samim time, znači, povećavamo onu količinu kvalitetnih gostiju u našu destinaciju. Evo, kako ste rekli, prošle godine završila je upravo jedna hotelska kuća svoj veliki hotel ovdje Laguna Park, gdje su ga podigli na 4 plus zvijezdice, dok ove godine, evo, drugo hotelsko poduzeće gradi od nova, dakle, totalnu rekonstrukciju svog jednog starog dependansa, stvara jedan novi hotel i ovo će biti prvi hotel sa 5 zvijezdica u Poreču. Samo otvaranje predviđeno je početkom 6. mjesta, dakle negdje oko 8.6. i vjerujem da će i sam taj hotel podići sam standard u našem gradu. Loris, jako puno se gradi i radi. Koliko je u ovom trenutku investicija u kunama da se vrši obnova? Vidim sve, plaže, hoteli, pročišćivači, svega ima. Pa u ovom trenutku privatno, znači sve investicije se kreću negdje oko 1 milijardu kuna, otprilike u gradu Poreču, govorim samo za grad Poreč. Ovaj dio grada, ovaj sjeverni dio grada, dakle Špadić i Materada, evo, zaista su zadnjih 4-5 godina u velikom investicijskom ciklusu. Bilo je to proširenje plinske mreže, rekonstrukcija kompletno fekalne odvodnje, rekonstrukcija vodovodne mreže,
rekonstrukcija hotela i evo sada i plaže ovdje u dva navrata. Doduše već jedan dio ovog sjevernog dijela smo obnovili, renovirali i sad je red na ovaj dio. Dakle, plaža negdje u dužini od 400 i nešto metara, pa ja mislim s ovom investicijom nekako će se završiti jedan investicijski ciklus, onaj veliki u ovom dijelu grada. Kad govorimo o samoj plaži, plaža je duga nekih otprilike 400-tinjak metara. Ovo je zadnja plaža u nizu, evo zadnjih godina, 4-5 godina, uložili smo pa gotovo 20 milijuna kuna ili nekih 8 plaža. Financiranje smo riješili ili kroz gradski proračun ili uglavnom kroz Ministarstvo turizma, dakle kroz fondove ili turističke zajednice. Evo, konkretno za ovu plažu dobili smo 500.000 kuna od Ministarstva turizma i 1.500.000 kuna od turističke zajednice grada Poreča i naravno da na taj način nam i olakša svu tu veliku investiciju, dakle nekako rastereti naš, direktno rastereti naš gradski proračun. Loris, ukratko, ovdje se ča dela, odnosno ča se delalo? Ovdje se trenutno dela, dakle, rekonstrukcija kompletno vodovodne mreže. Dakle, ono što sam rekao i prije, zadnjih godina tu se uveo plin, rekonstruirala fekalna odvodnja. Evo sad je došla na red i vodoopskrba, dakle, vodovodna mreža koja je bila do sada. Aha. Ali evo, ovo se, mislim, ako se ne varam, da je vodoopskrba tu prošla pred gotovo 40-50 godina i godine su prošle, jednostavno trebalo je doći do nekakvih sanacija, rekonstrukcija i tako dalje. Ono što je bitno reći za Poreč, dakle, jedan gradić od 17 do 20 tisuća stanovnika, u ljetnim mjesecima u naš grad gravitira i preko 120 do 150 tisuća stanovnika. Ja odgovorno tvrdim i kao Porečani gradonačelnik da mi možemo primiti još gostiju. Iz kojeg razloga? Jer je ona temeljna infrastruktura gotova. Dakle, voda, struja, odvodnja, cestogradnja pogotovo, parkinzi. Dakle, napravljeno je za još više nego što imamo sada. Znači, to vam je ona klasika. Kad gradite kuću, trebate napraviti kvalitetnu temelj i onda gradite gore. A Poreč je tu temeljnu infrastrukturu napravio kako treba. Evo kako napraviti da je dvorana isplativa. Reći će nam gradonačelnik Poreča, Loris, vrlo funkcionalna dvorana, isplativa, najveća u Istri. Najveća dvorana u Istri po kapacitetu, taj unutarnji dio. Ovo je već 10. godina da se izgradila dvorana i ono što mogu reći, evo, ljeti, zimi uvijek je puna, apsolutno. Znači, traži se čak i termin više, da li su to manifestacije, da li su to sportski klubovi kojih zaista imamo puno u Poreču, ali bitno da je ona uvijek puna i to je ono najbitnije. Da. Ajmo malo, idemo malo vidjeti unutra pa ćemo unutra o tome šta se sve ovdje događa, može tako. Ajmo. Evo nas u unutrašnjosti dvorane Žatika, građena je za rukomet, je tako? Za rukometno prvenstvo 2009. Ondašnje. Ali funkcionalno, evo Loris, šta ovdje imamo tijekom godine dana sve prilike vidjeti? Kakve sve manifestacije? Znači, ona prije svega je data svim našim klubovima. Dakle, ih ima preko 40 u Poreču. Osim toga, i u sezoni i izvan sezone imamo zaista puno manifestacija. Evo, mogu spomenuti ove godine. Imali smo pripremu rukometne reprezentacije za svjetsko rukometno prvenstvo. Lani bili smo domaćini čak jedne skupine europskog rukometnog prvenstva u Hrvatskoj što se održavalo. Imamo tu razna druga prvenstva, raznih drugih sportova, ali ono što je za napomenuti, evo sad, u subotu bila je maturalna zabava, 1500 ljudi je bilo unutra. Imamo puno sajmova, imamo evo već popularnu Vinistru, imamo promo hotel, imamo Crawfish, dakle, zaista sport fest, zaista puno sajmova. Ove godine spremamo još jedan sajam. Jednostavno, ova dvorana je polivalentna i može se iskoristiti svaki kutak. Znači, da ne bude samo za sportsku manifestaciju, već za što god, a pogotovo van turističke sezone, znači van onih mjeseci 6, 7, 8 mjesec i samim time možemo produžiti turističku sezonu. I ono što je najbitnije, mi svu ostalu infrastrukturu, smještajnu infrastrukturu, od hotela, apartmana, svega, imamo u Poreču. I falilo nam je ovako nešto, da to sve spojimo i da produžimo turističku sezonu i da možemo slobodno reći, u Poreču se uvijek nešto dešava. Vrijeme je za kratke reklame, pa se ponovo vraćamo u Poreč gdje ćemo džirat i doznat što se još gradi i radi. Evo nas ponovo u gradu Poreču, nastavljamo dalje sa džirom.
Naravno, Poreč nije samo ova sva gradilišta koje smo vidjeli. Poreč obiluje razno raznim manifestacijama tijekom cijele godine. Pa evo, možda, Loris, izdvojite ono najznačajnije po čemu je, eto, Poreč sve prepoznatljiviji i u Hrvatskoj i van Hrvatske. Pa evo, prije svega nalazimo se u Starogradskoj jezgri. Dakle, najveći motiv dolaska mnogobrojnih naših gostiju je upravo ta naša bogata povijest, grad koji je star preko 2000 godina i naravno onda mi to još nadograđujemo sa mnogobrojnim manifestacijama, kako u samoj špici sezone, da jedan gost koji dođe kod nas dobije taj doživljaj i taj doživljaj odnese kući, to mislim da je ona prava reklama za naš grad, ali i stvorimo motiv dolaska sa mnogobrojnim manifestacijama van same turističke sezone. Evo, prije smo razgovarali o dvorani Žatika, o mnogobrojnim manifestacijama. Mi nekako sve što imamo i po objektima guramo nekako u Stari grad. Evo sad, za koji dan je i sama Vinistra koja se dešava u našoj dvorani Žatika, a na večer, evo, Wine Nights, jedna manifestacija koja je u sklopu same Vinistre, koja se dešava u Starogradskoj jezgri. Tako da, evo, tri dana, tri večeri koncerata u Starogradskoj jezgri, da upravo vratimo sve naše građane, ali i sve goste, što više u Starogradsku jezgru. Loris, tko je naša zajednička gošća? Pa, znaš što ću ti reći najprije? Jednu interesantnu priču. Svi ravnatelji u porečkim ustanovama su biti ravnateljice. Da, to je isto jedna interesantna priča, ali možda to je jednom drugom zgodom. Da. Evo, sa nama je danas ravnateljica Pučkog učilišta, gospođa Snježana Raditić. Pa evo, ona ima puno toga za nam reći. Snježana, što možemo izdvojiti u godine dana što vi, eto, kao ravnateljica sa svojim timom proizvodite ovdje na području grada Poreča? Pučko učilište je i obrazovna i ustanova koja se bavi kulturom i u Poreču je to specifično zbog toga jer mi zaista imamo, pretpostavljam, 70 i nešto više posto kulturnih programa u odnosu na obrazovne. I to je nasljeđe dugogodišnje jer evo, ove godine slavimo 59. rođendan koncertima u Frazijani, odnosno Analu, 58. koncertima u Frazijani, 47. Kanat, naš Kanat je lik koji je sad za mjesec dana dolazi. Imamo još i Montraker, 29. rođendan, pa onda jazz 24. Dakle, to ono, puno i svega. I street art isto je punoljetan već, tako da da, imamo puno punoljetnih programa i mnogi od njih zapravo se odvijaju ljeti. Međutim, evo, specifičnost, ja bih rekla, posljednjih godina u Poreču je da je oživjela zima, to nam je jako drago svima koji živimo u ovom gradu jer je baš živahno od kad krene. Nekako je naš Poreč Doks koji krene tamo u krajem 10. Početkom 11. mjeseca okidač za sve. Za sve i onda krene ona baš gušt, kino, zima, onda krenu kazališne Odlič. Predstave, advent koji je onako... Za svega ponešto. ...zimu i tako, da. Hvala lijepa. Molim. A mi nastavljamo dalje sa Giro. Znači, ovo selo se zove Dračevac. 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 Rekao si mi da jako puno ljudi ovdje živi, da ima potrebu za jaslice i vrtićem. Evo ovdje ispred nas se nalazi jedna zgrada koja će eto uskoro krenuti u jednu obnovu. Pa znači, mi imamo djece sve više po svim dijelovima grada. Znači, interesantno da naš grad je podijeljen na 53 naselja plus sam grad Poreč. Kad govorimo o vrtićima, htjeli smo, znači zauzeli smo neku politiku svih ovih godina izgradnje, rekonstrukcije, obnove starih zgrada, znači otvaranje vrtića, područnih vrtića po svim dijelovima grada. Znači, to su mali vrtići, jaslice, možda s jedne strane je to malo skuplja varijanta, ali jednostavno želimo da djeca budu što bliže svojim kućama u tim najranijim dobima. Ovo je jedna od zadnjih objekata u gradskom vlasništvu koja je ovako neiskorištena u derutnom stanju. Mi smo napravili projekt, kandidirali dakle, na EU fondove za rekonstrukciju, dakle izgradnju jednog vrtića i dobili sredstva. Dobili sredstva negdje oko 80%, skoro 3 milijuna kuna. Evo, ovih dana će se potpisati ugovor za izvođenje radova i tamo 10. mjesec ove godine otvaramo i ovaj vrtić, područni vrtić u Poreču. A do kraja godine još treći vrtić koji je sad u projektiranju i nalazi se u jednom drugom našem mjesnom odboru naselju i to je mjesto Žbandanj. Eto, vidjeli ste, vrtić je ko u priči, zato ako vam se sviđa, dođite.
Imam nekakav osjećaj, Lorenz, kod da smo recimo šta ja znam, u 1980. ogromne škole, puno djece, ono, kod nas svi se sele van, male škole, zatvaraju se škole, a pogledaj školu iza, kod da smo u Velegradu. Je, tako je. Znači imamo sve više i više djece i to je dobro. Evo, prva, za napomenuti jedna stvar, prva škola naša velika u Poreću izgrađena je 78. davne, pred 40 godina. Ma skoro onda da je bilo već potreba za neku novu školu, malo po malo. Naravno, najveći porast stanovništva imali smo u onim ratnim godinama, 90-ih i tako, ali u zadnjih 10 godina, 7-8 godina, desio se stvarno jako veliki bum, imamo sve više i više učenika i evo, izgradili smo novu školu ovdje na Finidi za gotovo 600 učenika i ono što je najbitnije samim otvorenjem ove škole je da svi naši osnovnoškolci imaju jednosmjensku nastavu i to je ona promjena života na bolje u našem gradu, evo od lani, od 9. mjeseca. A sad idemo malo vidjeti kako ova škola izgleda iznutra. Idemo. Ajde, bok! Ćao, čao. Evo, zvonilo je krcata škola, koliko? Preko 550 učenika. Ima preko 550 učenika, namijenjena je za gotovo 600 učenika. Evo, prošle godine imali smo dva razreda prvašića više, ove godine u najavi da će za 9. mjesec još jedan razred prvašića više. Dakle, ali moderna škola, vidim ovdje, tu je marenda. Ovo je jedna od najmodernijih škola u Hrvatskoj, znači možda i najnovija sada. Znači uz sve one prostorije prateće što mora imati nova škola, to su kabineti, to je sve od knjižnice, sve ono što je potrebno i za same učitelje, djecu, sve, apsolutno. I uz sve to, tu je jedna lijepa, nova, trodjelna školska sportska dvorana. Pa... A prije dvorane ćemo pogledat knjižnicu. Može i to. Može, može i to. Ajmo, idemo može vidjeti knjižnicu pa dvoranu. A možda nešto i pojedemo, ostalo nešto. Moderna škola, moderna knjižnica, djeca imaju slobodan sat, kompjuteri, sjajno izgleda. Je, ovo je jedna od najmodernijih škola u Hrvatskoj, ono što sam rekao i prije. Dakle, stvarno ima sve ono prateće što mora imati jedna moderna škola, osnovna škola. Najveća prednost je zasigurno jednosmjenska nastava, to je povećanje kvalitete života u našem gradu sigurno. Znači, djeca imaju sigurno više vremena za sebe, za sportske aktivnosti, za obitelj, za sve. Istina za volju, evo, ovo je prva godina, naravno i kad je nešto na bolje, svi se moramo i naučiti. Ova škola, samim time kad se prođe kroz školu, vidi se da je apsolutno nova, da treba dobiti još onu dušu škole. Da li treba biti nešto naslikano, da li nešto je malo razbijeno, Bože moj, to je ona duša škole. Loris, evo nas u dvorani osnovne škole, trodjelna je, a ono što je najzanimljivije od svega, ona kada škola završi je dalje u funkciji. Je, tako je. Znači, to je 6. javna sportska dvorana u Poreću, ovo je zadnja izgrađena, znači trodjelna dvorana, školska, sportska, sa gotovo 300 sjedećih mjesta. I ono što je najbitnije, dakle, u tim popodnevnim satima može koristiti sportska zajednica, dakle, mnogobrojni klubovi koje imamo u Poreću, a imamo ih preko 40. I mogu vam reći da svih 6 dvorana, pa i ova, znači, ispunjene su od jutra do mraka. Doslovno, traži se termin više. Znači, da se ljudi iz ovog područja vole jako baviti sport. Je i ovisno o veličini grada, dakle gradu oko 17 do 20 tisuća stanovnika, po broju sportaša i rekreativaca smo u samom vrhu Republike Hrvatske. Ono što moramo spomenuti da je u ovu osnovnu školu jedna hotelska kuća uložila, donirala 300 kuna. Nije samo jedna, dvije su, dakle imamo dvije velike hotelske kuće turističke u Poreću. Dakle, jedna je donirala 300 kuna za informatičku opremu, kompletno novu, kad se sama škola gradila. I jedna je donirala gotovo isto tako 300 kuna za kompletno novu knjižnu građu za knjižnicu. Tako da, evo, stvarno svaka im čast i hvala im velika. Evo, u ovako lijepoj školi djeca sigurno uživaju, a pogotovo eto u ovakvoj dvorani koja je spojena i tako onim toplim tunelom. Tako je, toplom vezom. I ono što je još bitnije, dakle sad pred najave za početak nove školske godine u 9. mjesecu, evo imamo već još jedan razred prvašića više, što nam puno znači u našem gradu.
O osnovnoj školi smo čuli, Lori, sve, vidjeli, jako je lijepa, ali eto, i ovo okolo škole, i parking, i pristupne ceste, to je sve napravljeno novo i izgleda jako lijepo. Pa je, osim same škole, samih objekata, znači cijelo gradilište je bilo na gotovo 4 hektara, napravili smo i pristupnu cestu za samu školu, naravno tu su dječja igrališta, tu su parkinze, sve ono što je potrebno za samu školu, ali ono što je bitno, evo, kod same ove ceste, gotovo 1 km duga sa dva prateća rotora, ta cesta nije samo radi potrebe škole i dvorane, već je rasteretiti sav onaj veliki promet, pogotovo u ljetnim mjesecima ovog naselja što je evo desno od nas. Grade se vrtići, škola je gotova, turista smo rekli ima na sezoni jako, jako puno, a ti turisti trebaju jedan velik shopping centar, je tako? Da, da. Je, tako je. Dakle, kako sam rekao prije, dakle, Poreč je stvorio svu onu potrebnu temeljnu infrastrukturu, pa između ostalog da se i poduzetnici razviju, da razvijaju svoje poslovanje. I evo u našim poslovnim zonama stvarno je aktivno zadnjih godina, otvaraju se nove hale, nova radna mjesta. Evo samo od zadnje 2-3 godine otprilike u Poreču je stvoreno 1000 novih radnih mjesta cjelogodišnjih. Dakle, mi u Poreču više niti ne govorimo o nekakvom indeksu ili stupnju nezaposlenosti, jer je gotovo da ga i nema. Znači, više govorimo o stvaranju novih radnih mjesta. I ovo je sigurno evo jedno gradilište, jedan shopping centar koji se otvara sad početkom 7. mjeseca, dakle sada, evo neto što nije. Evo samo tu će se otvoriti preko 300 novih radnih mjesta. Evo ponavljam opet sad početkom 7. mjeseca, ali osim ove hale tu ima još 3 hale su sad trenutno u izgradnji, što će opet stvoriti nova radna mjesta i nove nekakve mogućnosti za sve naše građane. Isto tako, ispred nas će se graditi još jedan, ako se ne varam, Eurospin. Pa gledajte, naše poslovne zone motivirane su od strane grada. Evo, poslovna zona Bujčić-Bandaj koja je malo više udaljena od grada, motivirana je na taj način da se po promotivnim, ajmo reći, cijenama prodaju zemljišta i sam komunalni doprinos je tamo 0 kuna. U našim poslovnim zonama, ostalim svim poslovnim zonama, komunalni doprinos je smanjen, znači od one početne, za 30%, jer to je nekakva motivacija da, opet ponavljam, poduzetnike motiviramo da otvaraju nova radna mjesta, kako na gradskim zemljištima, dakle privatnici koji su kupili od gradskog gradsko zemljište, tako i s ove strane ovo što ste spomenuli, dakle kupuju i privatna zemljišta koja su po urbanističkom planu u poslovnoj zoni i samim time razvijaju se nove hale. Loris, što reći na kraju, hvala ti lijepa, puno se radi, nek bude sezona dobra i eto, vidimo se još koji put u Giro. Obavezno, kad dođeš Giro u Poreč, javi se. Obavezno. Hvala lijepo. Hvala. A mi nastavljamo dalje, nastavljamo sa novim epizodama, a do novih epizoda zahvala našem generalnom pokrovitelju tvrtki OTK, našem medijskom partneru regionalexpress.hr. Do nekog drugog Gira, lijep pozdrav iz Poreča.